Dobar dan dragi gledatelji, dobrodošli na još jedan tutorial do Vucko Channel. Danas ću vam pokazati kako sažeti datoteku, to je staviti u .rar ili .zip arhivu u par jednostavnih koraka. Prije svega morate imati instaliran WinRAR na vašem računalu. Ja ću staviti u deskripciju opis stranice sa kojega možete preuzeti besplatno. Usput ću najaviti moju web stranicu na kojoj možete pronaći sve tutoriale i sve linkove. Znači to je moja nova stranica, posjetite, možete tamo pronaći nove tutoriale, link stranice je vuckois.com. Evo krenimo na posao. Kada imate datoteku koju želite sažeti, jednostavno stisnite desni klik i add to arhive. Ovdje odaberete da li želite da to bude RAR ili zip arhiva. Ja ću odabrati RAR. Evo, od ovdje upišete vaše ime i onda možete podešavati ostale postavke. Ja preporučujem da to ništa ne dirate. Ovdje možete zaključiti vašu arhivu ili ne, zaštititi. Stisnite jednostavno OK i kao što vidite vaša arhiva je napravljena. Kad ju otvorimo, vidimo naša datoteka je tu. Evo, hvala što ste gledali ovaj video. Doviđenja. U sljedećem videu ću pokazati kako prenijeti datoteke na web. Hvala što ste gledali ovaj tutorial.